Ja bih vas molio samo jedan trenutak, jednu sekundu. Spremnik je ono kad tako mi pridu pet. Želim vam svima dobrodošlicu danas u Park prirode Učka na otvorenje Land Art staze. Drago mi da smo se okupili u prilično velikom broju. Vrijeme nas služi za sada, nadam se da neće kiša pasti. Inače, Land Art stazu osmišljuje naš prijatelj i suradnik Boris Pecugoš, umjetnik iz Rijeke. O samoj stazi, o njenoj ulozi, o njenim elementima ću ja njemu prepustiti riječ. Ja bih samo zahvalio onima koji su učestvovali u izradi, u cijelom ovom projektu, prvenstveno gospodinu Borisu. Zatim bih zahvalio volonterima, brojnim volonterima koji su pomagali u izradi ove staze, u izradi ovih elemenata na stazi. Zahvalio bih djelatnicima parka koji su također veliki doprinos dali i zahvalio bih na kraju zakladi Adris koja nam je financijski omogućila da ovo ostvarimo. Evo, ja vas pozivam na šetnju. Zamislili smo danas jednu prolazak stazom, znači oko 2,5 do 3 sata cijela šetnja traje. Vodit će nas kolegica Andreja. Ona će biti vodič, tako da za njom hodajte. Ako bude tempo problematičan, ćemo se prilagođavati polako. A sad bih dao riječ Borisu da vam kaže što je u stvari Land Art staza. Dobar dan svima i drago mi da smo se okupili u ovom tako lijepom broju. Nisam očekivao toliko ljudi pa mi to raduje. Malo o Land Artu. Dakle, ovo je projekt na kojem radimo zadnje 2 godine. Konkretno na terenu smo ove godine krenuli nakon što je došla donacija zaklade Adris. Uređenje staze u dužini od 6,5 km koju smo zapravo zamislili kao jednu laganu šetnju mjerena objektivna djeca u starijim osobama i općenito ljudima koji nisu planinari, ali vole izlete u prirodi jer je staza lagana. Visinska razlika je negdje oko 50 metara, a prolazi zbilja kroz lijepe predjele od šuma, pašnjaka, nekoliko vidikovaca s pogledom na drugu stranu na Istru. Posebnost ove staze je to što nije to obična poučna staza ili samo planinarska šetnica, nego se duž staze nalaze umjetnički radovi, takozvani Land Art, koji je po definiciji zapravo umjetnost u prirodi ili umjetnost iz prirode, nešto što se znači radi ili od materijala nađenih na licu mjesta, kamenja, što na nekim mjestima radili određene takozvane geoglife ili labirinte za prolaženje, ali posebnost je što na ovoj stazi postoji takozvani rock art, znači oslikane stijene. Svaka od tih točaka nosi jednu priču koju ćete moći čuti danas prilikom obilaska, a i opisane su u lecima koje možete preuzeti ovdje kod Andreje, ko nema letak. U letku se nalazi karta staze i opis ovih točaka. Znači svaka točka ima svoju priču, vezana je uz prirodu i uz povezanost čovjeka sa prirodom. To je bio i leitmotiv prilikom izrade ove staze, da zapravo čovjek šeće, naiđe na takvo jedno umjetničko djelo na neočekivanom mjestu, da zastane, da se malo zamisli nad tim, da ga to potakne da promotri prirodu oko tog mjesta, jer točke koje smo birali za instalacije nisu slučajne, i da zapravo na neki način se istopi sa prirodom. Leitmotiv, odnosno početni znak je ovaj dlan koji vidite ovdje sa labirintom ucrtanim. Većina radova na sebi ima taj dlan i zapravo vas na neki način poziva da je vidite, da dotaknete i na neki način uspostavite kontakt sa prirodom, na taj način preko umjetničkog. Želio bih naglasiti dakle, da je ova staza zapravo poziv na razmišljanje o našoj ulozi u prirodi, o našoj povezanosti sa prirodom i utjecaju koji čovjek ostavlja na prirodu, koji nije uvijek negativan, kako se danas često naglašava, u ekološkim krugovima, vraća se i onaj pozitivan utjecaj
čovjeka koji ne možemo zanemariti jer mi smo ipak stanovnici ove planete i mi smo izdvojeni i ne možemo ne utjecati na nju jer da očuvamo prirodu u potpunosti morali bi nestati sa planete, a to nije moguće. Jednostavno mi smo dio, ali možemo naučiti i poštivati tu prirodu i ovi radovi također pričaju priču o tome, što ćete vidjeti posebno kad dođemo na Pašnjaci koji zapravo je i nastao djelovanjem, tisućljetnim djelovanjem ljudskih ruku i time doprinio bioraznolikosti ovog područja. Znači, brojne biljne i životinjske vrste koje obitavaju na tim pašnjacima zapravo postoje zahvaljujući čovjeku. Danas, kada više nema pastira, kad se povlače sa planina, kada izumiru te tradicionalne djelatnosti, pašnjaci ovako zarastaju i zapravo nestaju i biljne i životinjske vrste. Znači, to je jedan pokazatelj kako čovjek i na pozitivan način može utjecati na bioraznolikost. Tako da staza zapravo priča o tome, o ulozi čovjeka u očuvanju prirode i o našoj ulozi koja nije samo negativna, nego i pozitivna, pa da malo i mi napravimo pomak, da ne moramo uvijek sebe kuditi da radimo nešto loše, da smo tu neutralni, zapravo pozitivni i negativni. Nemam tu zapravo više sad nešto reći za uvod. Svaka točka ima svoju priču, to ćemo čuti kad ćemo obilaziti točke. Evo, još jednom pozivam da uzmete letak koga nema i da uživate u stazi. Još samo jedna napomena za kraj. Od 20 točaka s radovima završeno je 12. Ovo je work in progress, djelo u nastajanju. Znači, tijekom sljedećih mjeseci će se još pojavljivati neki radovi, tako da vam to bude poziv da ponovno dođete na stazu, otkrijete što je novo. Uostalom, kao i svaka druga planinarska staza, nikad nije ista, ovisi u godišnjem dobu, o dobu dana, tako da uvijek možete naći nešto novo i uživati u prirodi na Hvala Boris na uvodu i ja vas pozivam, Andreja, povedu. Želim vam ugodan boravak danas i vratite se sa dojmovima. Stopala su simbol koji poziva ljude da se izviju, da stanu ovdje, da se osvrnu oko sebe i da u biti pogledaju malo. Da daju pažnju u toj prirodi koja ih okružuje. I zamisle se o svom odnosu prema njoj. O načinu na koji utječu na nju i o načinu na koji mogu doprinijeti zaštiti prirode. Ova je lokacija koju kad smo obilazili stazu se Borisu jako svidjela iz razloga što smo vidjeli ovih 7 kamenja, 7 grota postavljenih u krug. Te je odlučio iskoristiti ih da na njima napravi 7 znakova vezano uz simboliku upravo tog broja 7, ne znam, 7 dana u tjednu, 7, čega još pomoći? 7 patuljaka, da. I takve stvari. Te je na njima nacrtao simbole i na njima pomoću pisane glagoljice ispisao riječ priroda. Znači, 7 slova. Priroda, također umjetničko djelo koje vas poziva na odmor, na promišljanje. Znači, staza nije ono krenut pa ko prije, nego baš uživat, svjesno hodat, uživat u svakom koraku i posvetiti se razmišljanju o prirodi, o sebi i međusobnom odnosu. Eto, to je to. Odaberite si kamen koji vam se najviše sviđa, koji vas najviše privlači i odmorite malo na njemu. Izgleda ovako dosta surovo. Nek se zna da se i ona zna braniti. Pljesak! Ovo je važno u komadu. Čekamo svi da pročitaš, Boris.
isto ne znam glagoljicu. Mamo, moja žena zna biti Samo i ja. Boris, da niko ne zna glagoljicu. Samo svi čekamo. Jelena, Hej, ljubice, Borica, dva vas nema signala. aha, u Potnicu. Da. Ajmo tam malo bliže. Svi smo zvali. To smo detektirali. Ove dečke što nam je onda našo parking gore kad smo bili na sajmu. Evo ga, poslušam. Mali vidikovac, dosta uzak, to je gornji donji vidikovac krov. Gleda na Istru i tu dole negdje, vjerojatno vam je poznato, se nalaze gradići Roč i Hum, između Mihalea glagoljaša. Inače su u Istri dosta koristila glagoljica, pa zbog tog razloga sam ovdje odlučio napisati na glagoljici jedan stih. S obzirom da gleda na ovaj greben stenoviti koji je dio Čičarije i Učke cijelog ovog kompleksa. To je iz jedne moje pjesme koje sam napisao prije 200 godina. A stih kaže ovako. Kralj sam gore velebne stijene iz mora iznikle. Oni su joj dani kratki, a ja tek dah neznatni. Naime, ne znam koliko vam je poznato, Čičarija i Učka su se izdigli iz mora i mora da idete po ovom kamenu i keprkati našli bi sila i na ovom trokutu, ako malo pogledate, pogotovo onaj vršni kamen u onom smjeru ima ovako jedan silu, znači nešto što je nekad bilo u moru. Danas je planina 1400 metara visoka. To se zbivalo milijunima godina, zato je to kad bismo doista jedan kratak. Samo toga biti svjesni. Evo, to je to. Hvala, Boris. Tako da možemo onda krenuti dalje. Koliko vas je?